Radionice, vođeni obilasci, projekcije filmova, puno zabave i osmjeha onih najmlađih. Tako je proslavljen prvi rođendan kuće Kostrenskih pomoraca. Od ranih jutarnjih sati naša kuća je puna djece koji sudjeluju na razno raznim kvizovima. Naša čitaonica koja je u neposrednoj blizini kuće je isto tako puna djece i roditelja koji izrađuju razno razne ukrase božićne i one koji imaju naše pomorske motive. Pokušavamo sa klincima napraviti neke fora stvari, učimo raditi čvorove, radimo brodiće, splavi od žličica za pregled grla. Naučio se napraviti brodić od papira i nekoliko čvorova. Mi pokažu. Koji je to čvor? Lašo. Rita se okušala u izradi božićnih ukrasa. Jes imam zvijezdu za ukras. Sve uz igru, Ada, Lana i Korina pokazale su da imaju i poduzetničkog duha. Mi prodavamo vani i bili smo po radionicama. Ja sam išla zaradit paštu. A sam dobila neke boriće pa ćemo to prodavati. Ja bih žela ovdje šivati i prodavati vani. Zabavljali su se i oni nešto stariji i to u radionici izrade pašte. Dosta sam ovako kreativna i onda sam htjela malo nešto i sa hranom, a ne samo umjetnički ove druge stvari što radim. Dajte nam pokažite kako vam je ispala barketa. Evo, prva barketica. Jel da je lijepo? Admira, voditeljica radionice, svojih je 17 polaznica učila raditi tjesteninu, baš kao što su je none nekad radile. Pošto smo u kući Kostrenskih pomoraca, radimo barkete, znači to su kao barke, talijanska tjestenina, tako da evo sad krećemo u taj drugi dio, ali već su napravile, evo malo ću čopnut da pogledate, ručno znači rezane taljatele koje će nositi doma i skuhati si za ručak. Svi koji imate volje i želje možete se okušati i sami. Admira nam je otkrila osnovni recept za izradu domaće pašte. Osnova za izradu tjestenine 100 g brašna i M jaje za jednu odraslu osobu. I to je baza za većinu tjestenine. Općina Kostrena ima dugu i bogatu pomorsku tradiciju, a ovaj interpretacijski centar smješten u zgradi stare pučke škole u Svetoj Barbari ju baštini i objašnjava. Ja kao ravnateljica centra moram priznati da sam iznimno zadovoljna kako je naša protekla godina izgledala i iznimno me veseli ono što nam sve dolazi. Kreirali smo program rada za iduću godinu, nadamo se da ćemo biti još bolji, još kvalitetniji, ali evo sa ovim što je do sada bilo iznimno smo zadovoljni. Planova je puno, pa nam kuća Kostrenskih pomoraca i u sljedećoj godini priprema brojne programe. Za iduću godinu planiramo održavanje tjednih radionica, dakle na tjednoj bazi, razno raznih vezanih uz motive pomorstva, ali i sve ono što čini Kostrenu, našu kulturnu baštinu. U sklopu obilježavanja prve godišnjice, kuća Kostrenskih pomoraca je u večernjim satima pripremila projekciju dokumentarnih filmova i paljenje prve adventske svijeće.